U današnjoj epizodi ćemo pokazati kako zamijeniti cilindar u bravi. Za zamjenu cilindra potrebno je sljedeće. Novi cilindar, odvijač i metar. Izmjerite stari cilindar kako bi utvrdili dimenzije za novi cilindar. Odvrnite šaraf koji fiksira cilindar. Okrenite ključ i lagano gurajte pokvareni cilindar prema vani. U novi stavite ključ, a zatim ga polako položite u bravu. Okrenite ključ i lagano gurnite cilindar u bravu. Kada je on na mjestu, fiksirajte ga vraćanjem šarafa. Provjerite rad novog cilindra okretanjem ključa. Protect cilindar je mesingani. Dolazi sa ilustriranim uputstvima na poleđini pakovanja za lakšu promjenu.